torta per aprire ufficialmente la 10ª edizione delle giornate dell'olio d'oliva novello a Dignano. Šator od 1600 kvadrata ispunili su mirisi mladih maslinovih ulja iz berbe 2014. Već tradicionalni dani ulja ostvarili su iznimne uspjehe u promociji domaćeg maslinovog ulja kao autohtonog brenda. Prije 10 godina smo krenuli sa tom idejom, znači realizacije ove manifestacije koja će promovirati mlado maslinovo ulje. Krenuli smo, sjećate se, na Narodnom trgu našemu u šatoru koji je bio, ne znam, možda velik koliko je sad ova kuhinja. Organizatorima je na volji i energiji čestitao istarski župan Valter Flego, rekavši da su u 10 godina postojanja manifestacije napravili čudo od istarskog maslinovog ulja. Želimo zaštititi naše istarsko maslinovo ulje na nacionalnom levelu, nakon toga idemo na međunarodni level i siguran sam da ćemo vrlo brzo upravo to i postići. To naše ulje zaslužuje, to naši proizvođači zaslužuju. 10 godina nakon osnivanja manifestacija je jedna od najposjećenijih u regiji. Stoga su iz Ministarstva poljoprivrede poručili da je ovo kruna razvoja maslinarstva u Istri, premda je kultura konzumiranja maslinovog ulja u Hrvatskoj nažalost na niskim granama. Jer ona iznosi oko 2 litre godišnje, uključujući i turizam, dok na primjer u jednoj Grčkoj to je i 10 puta više, oni troše 20 litara po glavi stanovnika. Upravo ovakve manifestacije kao što su ovi 10. dani mladog maslinovog ulja, koje vrijedno organizirate u Vodnjanu, pridonijele su povećanju potrošnje maslinovog ulja, povećanju svijesti potrošača o njegovoj nutritivnoj vrijednosti, a i ključni su za povećanje proizvodnje. Otvorenje manifestacije popratio je i Ured predsjednika Republike Hrvatske. Nema bolje stvari nego prisustvovati na jednoj takvoj manifestaciji gdje je domaći proizvod takve kvalitete i gdje se vjerujemo da će i biti i u idućim godinama još bolje kvalitete. U naredna 2 dana Vodnjan će biti mjesto susreta, stručnih informativnih edukacija, gastronomskih radionica, mjesto za stvaranje novih poslovnih prilika te mjesto za razonodu cijele obitelji.